Izgradnja autoputa kroz Bosnu i Hercegovinu u protekle 4 godine skuplja je za 200 miliona eura u odnosu na cijene predviđene projektima i ugovorima o kreditima. Stručnjaci smatraju da je menadžment javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine i direktor Ensad Karić, kojeg je na ovu poziciju postavila Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine, sklapao ugovore sa izvođačima, a vrijednost tih ugovora je veća i do 20%. Iako se SDP diči transparentnom izgradnjom autoputa, postoje indicije da su ugovorima predviđeni i plaćeni radovi koji nisu i nikad neće biti izvedeni. Također, ugovori i plaćene fakture drastično se razlikuju. Uočljiv je obrazac po kojem se unaprijed dogovori povoljnija cijena, a u konačnici se izvođaču plati mnogo veći iznos. Ono što je dodatno interesantno je to da su ugovorima predviđeni i plaćeni radovi koji, prema tvrdnjama stručnjaka, nisu i nikad neće biti izvedeni. Stoga, Stranka demokratske akcije poziva istražne i pravosudne organe da provjere ugovore o izgradnji autoputa, angažuju sudske vještake koji će provjeriti realnu cijenu izvedenih radova, te da poduzmu zakonom predviđene radnje kako bi utvrdili da li je u trošenju novca za izgradnju autoputa bilo nezakonitosti, stoji u saopćenju. Originalnost naše kampanje i našeg pobjedničkog programa za 10 dovela nas je do momenta da su politički konkurenti počeli da se plaše Narodne stranke radom za boljitak. Uplašili su se našeg programa za 10 koji je temelj ukidanja kantona. Povod naše proslave sa vama, dragi građani, je povijesni trenutak početka procesa izmjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine i ukidanja kantona. Vaše prisustvo i podrška su osnovni temelj za preobražaj društva i naše birokracije, koja nas već 20 godina vrti u krug. Zbog naših stajališta i programa za 10, politička konkurencija, kao što ste vidjeli, podigla je ruku na Narodnu stranku radom za boljitak. Al ajkule kad dođu, sipe će otići, a vi ste ajkule, birači su ajkule, a sipe su tada gotove. Slavit ćemo mi pobjednici. Boljitak tokom 12 godina djelovanja kao jedina višenacionalna stranka svim građanima je uvijek nudila konkretne programe sa konkretnim rješenjima. U programu za 10 koji je bez konkurencije, građanima nudimo boljitak i novi početak BiH. Mi vjerujemo u vas i ovu zemlju i da sa vama možemo promijeniti stvari na bolje. Vjerujemo da mladi žele ostati na svojoj rodnoj grudi, a ne ići u tuđinu i zbog njih smo dužni promijeniti loše trendove. Ovim putem vas pozivamo, a posebno mlade, da 12. oktobra slušate svoje srce i svoj glas date Narodnoj stranci radom za boljitak, navodi se u saopćenju.